nalazimo se u dvorani Augustina Holija, prvog, odnosno ne prvog, nego najdugovječnijeg trešnjevačkog župnika, za koje vrijeme sam ja postao dirigent zbora Svetog Josipa. Pa ću sada iskoristiti ovu priliku da pozovem sve pjevače, pjevačice, da se prijave, jer zbor Svetog Josipa prima nove članove, i muške i ženske, da bi se i uz vašu pomoć i uz vašu nadogradnju u zboru, vježbom, i dalje veličala liturgija, svete mise i sve ostale crkvene svetkovine i blagdani, jer evo, zbor Svetog Josipa djeluje već punih 80 godina od svoga osnutka 1937. godine, kada je formirana ova župa, pa evo sve do danas. Zbor ima oko 35 do 40 članova, evo sad bismo se htjeli malo pojačati, pa evo još jedan put kažem, pozivamo sve muške i ženske članove koji imaju volje za pjevanjem, crkvenim pjevanjem, i koji imaju, evo, uvjeti nisu nikako preteški, prestrogi, koji imaju dobre volje za pjevanje i naravno koji imaju sluha za pjevanje. I koji nisu gluhi. Malo šalim. Jer ovoga, malo se znamo šaliti, pa nekad kažemo, ako je netko totalno gluh, onda evo ima ulaz u zbor Svetog Josipa. Dobro, evo, toliko, čekamo vas, uvijete smo rekli, čekamo vas u ovoj istoj dvorani nedjeljom, iza župne svete mise koja je pola 11, traje negdje do pola 12, dakle iza pola 12 sati, ili kroz tjedan u četvrtak prije pjevanja, prije dakle vježbanja zbornog pjevanja u 20 sati na večer. Pozvani ste, dobro nam došli.